Kao što smo i najavili, sad ćemo našom Skype vezom do otoka Murtera i do udruge Argonauta, do njihove razvojne direktorice Ivone Jadrić, kojoj želimo dobro jutro. Dobro jutro, lijepi pozdrav. Malo ste nas zavarali s ovom fotografijom koju imate iza sebe, ali smo mislili da se već radi, da je već svanulo, ali smo nas shvatili da je ipak u nekoj drugoj vremenskoj zoni. Mislim da su mi kolege zahvalne na ovoj slici. Da mogu još malo odspavati. Da, i ono što je zanimljivo je da svake godine iz cijele Europe na otok Murter, ovako tijekom jeseni, dođu mladi kako bi radili što? Tako je, već 6. godinu smo domaćini volonterskom projektu kojeg smo nazvali Stone and Sail, gdje ugošćujemo grupu volontera. Ove godine ih je bilo 10, nekad prije i više, do 15, iz različitih europskih zemalja, a oni kod nas pomažu nam u održavanju našeg arheološkog parka Kolentum i arheološke plaže, gdje sudjeluju u obnovi suhozida, održavanju raslinja i malih pješačkih staza, a također oni su ove godine sa sličnim poslovima bili i na brdu Raduć, to je bivša vojna zona u Murteru, znači jedno brdo sa prekrasnim pogledom kojeg se nadamo u budućnosti kao lokalna zajednica valorizirati kao jedan javni prostor. Evo, pa i tu mi se znamo našaliti, selimo s jednog na drugo brdo i tako pokušavamo te lokalne vrijednosti prezentirati javnosti i sačuvati ih za javnu upotrebu. Volontere pozovete kao idu na more, a zapravo ih pošaljete na brdo. Lukavo. Imaju, vidimo, razne motike, alatke, lopate u rukama. Moraju li biti educirani, moraju li proći neku edukaciju ili s čim dolaze? Oni moraju biti pripremljeni da znaju na kakav projekt dolaze, pošto je to u sklopu europskog programa Europske snage solidarnosti koji je na razini cijele Europe. Znači, ali ne moraju imati nikakva posebna znanja niti kompetencije, nego samo interes, želju i volju da provedu tako mjesec dana na taj način. Koliko to vrijeme dozvoljava, ako imamo kišu ili je ružno vrijeme, imamo neke alternativne aktivnosti za njih koje organiziramo u društvenom centru Jedro. Rekli ste da su pomagali u izgradnji suhozida. Što su još sve radili i koliko su dugo bili u Hrvatskoj? Pa ova grupa je bila, znači, 4 tjedna, mjesec dana, i osim suhozida, kao što sam rekla, održavali su taj arheološki park, također razmjenjivali su iskustva iz svojih zemalja, istraživali kako takvi arheološki parkovi su u njihovim zemljama organizirani, što nude posjetiteljima, tako i da mi učimo od njih i oni od nas. Spomenuli ste Europske snage solidarnosti, putem kojih su se zapravo i prijavljivali. Kako to ide? Vi ste u toj mreži i oni se prijave u mrežu ili direktno kontaktiraju vas? Znači, imamo kao recimo nekakav natječaj koji je otvoren određeno vrijeme i oni se mogu prijaviti, ali uz posredstvo organizacije u njihovoj zemlji koja ih zapravo šalje, a koja je naš partner. Znači, uz pomoć naše mreže partnera, organizacija koja radi sa mladima, na tim programima mobilnosti mladih, na taj način oni dolaze do saznanja o ovoj mogućnosti volontiranja na Murteru i prijave se, mi ih intervjuiramo i organiziramo njihov dolazak. Inače, ovo nije jedini projekt koji radite tijekom godine. Cijelu godinu ste aktivni i tijekom ljetnih mjeseci, a ono što je zanimljivo da ste si uredili jedan prostor gdje možete, dakle, raditi razne seminare i druge brojne projekte. Tako je, evo već pola godine smo u novom prostoru društvenog centra Jedro u općinskoj zgradi u Murteru. To je jedan prostor koji je adaptiran i opremljen i u kojem mogu koristiti sve udruge u našoj lokalnoj zajednici. I također u sklopu projekta
ostvarili smo i neka nova zapošljavanja u malim lokalnim udrugama i na taj način izgrađujemo njihove kapacitete za društveno djelovanje da bi mogli bolje provoditi svoje programe. Znači u samom prostoru održavamo najmanje 5 aktivnosti mjesečno, nudimo znači lokalnoj zajednici različite edukacije, seminare, tribine, radionice za provođenje slobodnog vremena, a također i u sklopu projekta Društvenog centra Jedro razmišljamo i o participativnom upravljanju drugim javnim lokacijama u Murteru, baš kao što je ta arheološka plaža Kolentum ili bivša vojna zona Raduć i drugima, na koji način bi mogli kao zajednica zajednički upravljati i razvojem tih prostora. Evo, to je nešto u sklopu tog projekta koji nam je sada tekući, kojim se sada bavimo. I otpratili ste ili ispratili volontere koji su bili kod vas 4 tjedna ove jeseni, ali imate još uvijek neke volontere strance koji su zapravo na cjelogodišnjem boravku kod vas. Je, pa evo već dugih 10 godina imamo kontinuirano, znači po 2 ili 3 volontera koji s nama ostaju cijelu godinu, znači svih 12 mjeseci, tako da isprobaju taj život na Murteru i u sezoni i izvan sezone. To su mladi ljudi, Evropljani, znači od 18 do 30 godina, koji pokažu interes za time što mi radimo, da nam se pridruže i da nam pomognu svojim vještinama ili da obogate naše programe i ono što mi nudimo sa svojim idejama i evo, svojim nekim iskustvom iz neke druge države. Da za njih je to važno. To su mladi ljudi koji možda su na nekim životnim prekretnicama poslije škole, poslije fakulteta, žele iskusiti nešto novo, novu kulturu, novu sredinu. Evo pa mi im nudimo tu priliku. Isto tako i mladi iz Hrvatske mogu u sklopu tog programa potražiti slične mogućnosti volontiranja u Europi i također preko naše udruge mogu se uputiti na jedno takvo iskustvo. I gospođo Jadrić, sve dodatne informacije mogu se naći na vašoj stranici Argonaute na Murteru. Dakle, svi oni koji su voljni i željni za cjelogodišnje volontiranje, u svakom slučaju se mogu javiti, a onda im je kada jednom dođu na Murter tu godinu, imaju pokrivene sve troškove i smještaja i hrane i mogu sa svojim idejama pridonijeti razvoju lokalne zajednice. I sad kad si sve rekao što imaju plaćeno, onda će vjerojatno se mnogi zapitati tko to sve plaća, pa da još odgovorimo i na to pitanje. Pa da, to je program Europske unije i znači u sklopu projekata koje mi prijavljujemo troškovi su pokriveni, tako da mladi ljudi mogu doći bez dodatnih prihoda na tu službu. Lijepo je to za čuti i znati. Hvala vam lijepa, puno sreće u svim daljnjim projektima. Nadam se da će nešto od tog gradića ostati, da ga se neće cijeloga izgraditi, nego da će, kao što ste rekli, iz tog prekrasnog pogleda koji se može doživjeti odozgor i dalje uživati brojne generacije koje budu dolazile na vaš otok. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala vama. I pozdrav Murteru.